Ako ste početnik, radije rasparajte vaš novac, uzmite novac, gužvajte ga, rasparajte ga, bacite ga u smeće radije nego da padate na ovakvu foru, a mnogi će pasti na ovakvu foru, nevjerojatno nešto i želim ovo podijeliti sa vama. Čak i ako ste novi u kriptu, nemojte da vam se ovo dogodi. Znate li gdje ljudi gube najviše novca? Znate li gdje se najviše novca izgubi, pogotovo kod početnika, čak i kod onih koji su duže, ali ne obrate pozornost na ovakve stvari? Reći ću vam odmah, ali prije toga ću vam samo reći da ništa ovdje nije financijski niti kripto savjet, tako da odmah se razumijemo da ne bi bilo greške i vraćamo se nakon 9 sekundi u ozbiljnim smo temama. Veliki pozdrav svima, dobrodošli. Ako ste novi u ovom kripto svijetu, ovo gore, subscribe, kliknete tu negdje ga pronađite i pretplatite se na ovaj kanal. Idemo zajedno u ovo ludo putovanje i sad ću vam baš reći na čemu ginu mnogi i na što morate obratiti pozornost ako radite sljedeće. Ako pratite YouTube videa o kripto temama, kriptovalutama, logično pratite jer gledate ovaj video. Ako upijate sadržaj na TikToku gledajući videa o tim stvarima, ako gledate čak i X ako vam izbaci neki sadržaj, Instagram pogotovo, story, objave, uglavnom, ako upijate video sadržaj o kripto temama, kriptovalutama, bilo gdje i na osnovu tog sadržaja, ako donosite bilo kakve odluke o vašim investicijama, najvažnija stvar na koju morate obratiti pozornost, ide tabulja, samo sekundu, ide tabla. Mislim, najvažnija stvar da stavite jedan like dolje negdje, pronađite ga. Hvala vam najljepša što ćete podržati ovaj kanal sa tim jednim lajkom. Međutim, znate šta vam se ljudi događa? Neki projekti su odradili ovo, vi to ne znate. Vi ste pogledali video na YouTube-u, oduševili se s projektom, otišli na kripto mjenjačnicu i kupili ga. A taj video, datum tog videa je ovdje, ljudi. Snimljen prije 5 mjeseci, snimljen prije 2 godine. Vi nećete vjerovati koliko ljudi pogleda neki video i isti tren, idu na kriptomjenjačnicu i donose odluke. Wow! U ovom svijetu stvari se... Mi smo imali jučer live stream samo za Jumbo članove. Jedan gledatelj je rekao za jedan projekt, visoko riskantan projekt, high risk projekt, nije dobro prošao s njim. On je tek nakon mjesec, 2 dana vidio da neke stvari nisu prošle dobro. Pogotovo kad ulažete u visoko rizične projekte, tu se stvari mogu promijeniti iz sata u sat, iz dana u dan. A pogotovo šta je bilo prije nekoliko mjeseci. I onda ljudi pogledaju neki video od nekog svog kreatora, pogledaju o čemu se tu pričalo i na osnovu toga donose odluke i idu kupovati isti tren. Minimum minimuma, kad gledate neki projekt, kad nešto istražujete, kliknite u taj opis i pogledajte datum kad je video snimljen. Ja imam tu, ljudi komentiraju neka videa vezano za NFT-eve, nešto smo pričali za NFT-eve, čovjek komentira kao, ja gledam, pa ovo je bilo prije godinu dana. On komentira, opala, evo Mata nam je upravo postao član. Hvala ti lijepo Mata, dobrodošao na Buy Me a Coffee. I čovjek komentira neku NFT tematiku, a NFT tematika, tu se promijenilo već 100 scenarija u godinu dana. Tako da ljudi, što god vi istraživali, vama trebaju informacije ne od jučer, nego od danas. Svaka informacija od jučer i prekjučer je već zastarjela, a pogotovo neke old school informacije. Može biti i drugačiji neki scenarij. Može projekt biti koji ima putanju prema dolje i vi ste vidjeli putanja prema dolje i vi ste vidjeli neki video koji je snimljen ovdje, loše vijesti u tom videu, projekt je nakon toga potonuo, prošlo je 2 godine, možda je taj video bio tamo kad je padala Luna, kad je padao FTX, ko zna što, ovi su doveli velike, prikupili su kapital, doveli su savjetnike, potpisali velike ugovore, potpisali izlazak na Binance, potpisali ko zna što, od 10 vijesti, 10 je vrhunskih. Ovdje, danas. A vi taj podatak ne znate jer vi ste mišljenje donosili na osnovu videa od prije 2 ili 3 godine o tom projektu. A projekt sad naprijed može napraviti puta 20. Eksploziju. Sve su super posložili. Zašto ste opet donijeli krivu odluku? Zato jer niste kliknuli u taj opis da vidite datum kad je taj video snimljen. Ljudi, to vam je jedna od najvažnijih stvari u kripto content creation sceni. Ako želite išta istraživati, pogledajte to što gledate kad je snimljeno. Hvala vam najljepše, vidimo se.